danas imali tu temu gdje je sve koncipiran sa 6 točaka, došli su do druge, usvojili su dnevni red, odnosno plan rada, izvješće za prošlu godinu, sad su prešli na pitanje imovine sindikalnih središnjica, dakle ova tečka nije bila točka. Dobro, ako nije bilo na BSV-u, vjerojatno su ipak stigli vapa i do vas. Razgovarali smo prošli tjedan sa Hrvatskom udrugom poslodavaca, sa HGK, odnosno njihovim predstavnicima, odnosno Hrvatskom obrtničkom komorom, svjesni smo udara koji ide i prema, odnosno išao je u dijelu ugovora prema poduzetništvu i upravo zbog toga vjerujemo da ćemo reagirati u tom smjeru. Da dio tog udara apsorbiramo. Samo trenutak da završim, može. Krstiću, možemo dalje. Hvala lijepo. Izvoli. Kako to da ste niste informirali o ugovoru i formuli kada su prošle godine cijene krenule rasti? Nisam se informirao zato što jednostavno to nije moj posao da u svakom trenutku znam svaki detalj svakog dijela resora koji je najveći u Republici Hrvatskoj. Izvoli. Cijene barela nafte su opet jako visoke. Je li razmišljate opet o uvođenju reda? Vlada će reagirati. Kad? Danas. Danas? Izvolite. Danas donosite za sutra odluku. Kako sam rekao, izvolite dalje. Vaučeri za hrvatske građane, je li to već sigurno? Je. Uvećani i prošireni u svom opsegu na nezaštićenost na ugroženoj kategoriji. Ja sam ovo jedno kratko pitanje, ili Zakanović koji je toliko toga loše rekao o vladi, dobrodošao u koaliciju. To je pitanje za prije svega predsjedništvo Hrvatske demokratske zajednice, odnosno za nositelje političke platforme Hrvatske demokratske zajednice, dakle predsjedništvo Nacionalno vijeće. Vjerujem da je to najbolja moguća adresa za to. Ja se bavim dosta širokim resorom koji u posljednje vrijeme ima vrlo velik broj izazova.